Josipov ogrtač identificiran. Jakov je postao patrijarh, otac 12 sinova, mlađi od kojih su bili dvojica, Josip i Benjamin. Starijih 10 čuvalo je stada. Josip ih je otišao posjetiti kao očev glasnik, da sazna kako su, i ponio im je neke delicije. Njegova braća mrzili su ga kroz ljubomoru. Prodali su ga u ropstvo u Egipat i uzeli njegov elegantni ogrtač od mnogih boja, umočili ga u krv jareta i prašinu i donijeli ga ocu. Jakov ga je identificirao kao Josipov i slomljenog srca gorko je plakao. Od tuge ću sići k sinu svome u Šeol. Postanak 37-35. Šeol je hebrejska riječ za grob. Ovo je prva upotreba riječi Šeol u Bibliji. Šeol je jedina riječ prevedena pakao u Starom Zavjetu, zajednička verzija. Svi učenjaci sada priznaju da to stvarno označava grob, stanje smrti. Jakov nije mislio da je njegov voljeni sin otišao u Šeol vječnog mučenja, niti je sam mislio da mu se pridruži tamo. Jakov nije znao za mjesto kao ono koje Dante i drugi opisuju. Objašnjenje je jednostavno. U staroj hrvatskoj literaturi riječi pakao, grob i jama korišteni su naizmjenično, kao i u prijevodu Starog Zavjeta. Šeol je preveden grob i jama više puta nego što je preveden pakao u našoj zajedničkoj verziji. Njegov ekvivalent na novozavjetnom grčkom je had, što također označava grobnicu, grob, kao što se svi učenjaci slažu. Isus je bio u hadu, Šeolu, ali je treći dan božanskom moći bio podignut iz groba, stanja smrti. Prevoditelji revidirane verzije Biblije odbili su prevoditi ove riječi Šeol i had sa našom hrvatskom riječi pakao, jer je postupna promjena jezika pričvrstila potpuno drugačije značenje od onoga što je izvorno bilo grob. Vidjeti marginalna čitanja psalama 55. 15. stih i 86. 13. stih. Međutim, učeni prevoditelji nisu mogli pristati da prevedu ove riječi grob i grobnica i ostavili su ih neprevedene. Usporediti verzije i marginu Izaije 14. poglavlje, 9. i 11. redak.